Ivicom sunčanog jesenjeg dana zađoh u davne ulice. Lišće je već prolijetalo ispred pogleda. Pomislio sam kako bih mogao sresti nekog od drugova iz djetinjstva, pošto sam znao da ih tu još ima. Ugledah smrtovnicu na Staroj Lipi. Zastao sam misleći da bih se mogao sjetiti imena koje je na njoj bilo ispisano. Neko mi priđe s leđa i kao ono nekada davno u dječjim iznenadnim susretima, dlanovima mi zatvori oči. Pogodi. Kad mi je oslobodio oči, shvatio sam da sam pogađajući ime toga iza mene izgovorio ime koje je stajalo ispisano predamno.